Goran i ja ćemo pokušati opet jednu pjesmu koju dobar dio ovdje djece zna. A ne samo da ju zna, nego ju voli. Kao orao na krilima jutra. I ova pjesma govori, to je jedna lijepa slika. Orao koji leti. Ali kada razmišljamo o Uskrsu, u ovo doba, i pitamo se što bi Uskrs bio, mi ga nismo doživjeli. Ali ima onaj koji je doživio Uskrs, koji je uskrsnuo, Isus Krist. Ova pjesma govori da Isus Krist je Boži sin, on umre na Golgoti, na križu s nama, gdje zlo se slama, i kaže zadnji redak dođi pa se uvjeri. Zlo se slama, dođi pa se uvjeri.